Brazilska vještina capoeira koja godinama osvaja svijet pomalo se širi i zagrebačkim dvoranama. Iako dio ovih klinaca zasigurno ne zna plesati drmeš ili pak primorsku potresojku, brazilski ritmovi u kombinaciji s borilačkim vještinama osvojili su njihova srca. Capoeira je službena kombinacija plesa, borilačkih vještina i akrobacija. No za mene je ona još više od toga, jer to je filozofija života. Vježbajući capoeiru, djeca prvenstveno mogu savladati koordinaciju pokreta, što je kod ovako malih često i problem. I dok se brazilski klinci s ovom vještinom susreću čim se rode, mali Hrvati se upisuju na tečaj tek oko četvrte godine, kad im je koncentracija za učenje ipak nešto veća. Od moje prijateljice sin čuo je za capoeiru, upisao se na capoeiru i svidjelo mu se, mi se družimo s njima, a oni su zajedno, on je njemu pokazivao te neke pokrete. Ovo se capoeira, imao je 2 godine i onda smo došli s 3 godine da pitamo da li uopće se može upisati. Trener je rekao kao da od 4, ali će ga primiti. Zaljubio se i eto. Raditi sa djecom ili sa odraslima je samo pitanje energije koju djeca imaju. Odrasli su nešto smireniji i koncentriraniji, pa je možda lakše. Odnosno, kad učimo djecu, nama treba više energije za dobar posao. 8 djece je nekakav optimum po meni, da svakome doista možete dosta pažnje posvetiti, pogotovo jer su elementi ponekad i onako zadiru u akrobatiku i ne želite zapravo da se jednom djetetu išta dogodi. Puno sviraju, pjevaju, kao bore se, to je važno tim klincima, onda ne znam, jezik, trener, svidjelo mu se. Capoeira ima vrlo različite aspekte. Taj glazbeni aspekt, znači ritam i glazba, su oni aspekti koji će umiriti, recimo, dijete koje će možda netko dijagnosticirati kao hiperaktivno, znači dijete s ADD-om ili ADHD-om. S druge strane, djeca koja imaju taj nekakav mali motorički deficit, ona će vrlo brzo zapravo dosegnuti tu razinu koja je potrebna, odnosno u skladu sa nekakvim ljestvicama razvoja za njihovu razvojnu dob. Djeca koja su možda sramežljivija, koja je problem pjevati, što se javlja nešto malo kasnije dobi, ta će djeca opet u nekakvoj takvoj sredini vrlo lagano se zapravo otvoriti, početi pjevati, opustiti se, početi slijediti ritam. Tako da mislim da pokazuje se zapravo velika dobra učinkovitost na svim grupama, pogotovo onda kad uspijemo u rijetkim prilikama namamiti roditelje da se pridruže djeci. Ples i pokret koji se savladava tijekom godina ne nagrađuje se klasičnim nagradama, već je najveća zadovoljština napraviti novi element koji će se kasnije pretvoriti u pravu komunikaciju bez govora. Svaki njegov razgovor, ozbiljnije nešto kad s nekim razgovara u vrtiću, uvijek je taj nekakva ta džinga. Uvijek je u movingu, ima osjećaj za ritam. Sinkronizacija pokreta, noge, ruke, govor, sve zajedno u jednom, odlično. Ja sam jako zadovoljna. U stvari to nije nekakav ozbiljan spor da bi rekao čovjek, a sad ću se kao baviti s tim, jel? Ali je izuzetno korisno za dijete. Za sada se kod nas capoeira uči u tek nekoliko većih gradova, no budući da se dobar glas brzo širi, sigurni smo kako će i ova izvanvrtička aktivnost uskoro postati popularna među brojnim malim hrvatskim predškolcima.